Dobar dan, odnosno dobro jutro. Svima zahvaljujem na odazivu. Evo, kao i svake godine u zadnje vrijeme, upriličujemo konferenciju za tisak da bi upoznali hrvatsku javnost, a i iseljenu Hrvatsku o načinu obilježavanja komemoracija Bleiburške tragedije i križnih puteva hrvatskog naroda 45. godine. Ja ću vas ukratko obavijestiti što se događa tih dana koje obilježavamo. U petak, već 17. svibnja 24. u 16 sati i u 16.30 položit će se vijenci zapaliti svijeće pored spomenika Bleiburških žrtava na groblju u Unterweilbachu i na Bleiburškom polju. Vijenci će položiti u ime Republike Hrvatske poslanik u Republici Austrije gospodin Glunčić i izaslanstvo počasnog Bleiburškog voda. Nakon toga u petak u 18 sati je sveta misa u mjestnoj crkvi svetog Petra i Pavla. Tu misu će prenositi televizija Laudato i Hrvatska radiotelevizija RTV. O tome će više govoriti gospodin Ančić. U subotu, 18. svibnja, u 9.30, održat će se komemoracija Bleiburške tragedije križnog puta kod središnje križe na groblju Mirogoj u Zagrebu, gdje će državne delegacije predvođene predsjednikom Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića, nadam se da će biti, ako ne bude neko drugi, onda će on prihvatiti svakog ko bude koga Hrvatski sabor, ako ga do 18. izaberu nekog drugog, položiti vijence i zapaliti svijeće. Hrvatska radiotelevizija, radiotelevizija Herceg Bosne, kao i Hrvatski katolički radio, izravno će prenositi komemorativni skup s groblja Mirogoj u Zagrebu. Zatim u 12.15 je misa u Macelju, o kojoj će više govoriti također u tom liturgijskom dijelu gospodin Ančić, prenosi Hrvatska radiotelevizija, Hrvatska televizija Herceg Bosne. Također počasni Bleiburški pod u nedjelju 26. svibnja u 12 sati pod pokroviteljstvo Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine na Radini Kostolca održat će komemoraciju u Bosni i Hercegovini za žrtve Bleiburške tragedije križnog puta hrvatskog naroda. Prije svete mise položit će se vijenci zapaliti svijeće u ime Hrvatskog narodnog sabora, državnih delegacija, počasnog Bleiburškog voda, braniteljskih udruga i tako dalje. Kao što je rekao gospodin Kovač, ja vas želim izvijestiti i informirati o onome dijelu u kojem u organizaciji, zapravo su organizaciji u liturgijskom dijelu sudjeluje Hrvatska biskupska konferencija. Kao što ste čuli, dakle, imamo najprije u petak 17. svibnja u 16 sati i u 16 sati 30 minuta molitvu za sve pokojne i stradale u Bleiburgu i na križnim putovima. Izreći će na groblju u Unterweilbachu i na samom Bleiburškom polju fra Pavo Dominković, voditelj Hrvatske katoličke misije u Klagenfurtu. Potom će u 18 sati u organizaciji Ravnateljstva dušobrižništva za Hrvate u inozemstvu te Hrvatske katoličke misije u Klagenfurtu i mjesne austrijske župe u Bleiburgu biti slavljena sveta misa u župnoj crkvi svetih Petra i Pavla, koji će predvoditi fra Jozo Grbeš, provincijal Hrvatske franjevačke provincije uznesenja Blažene Djevice Marije. To je taj liturgijski dio kojim ćemo komemorirati žrtve Bleiburga i križnog putova. U pozivu za ovu konferenciju, u pozivu za ovu konferenciju tisak smo naveli i da ćemo se obratiti i objasniti što se događa na Bleiburgu oko središta koje je u jednom momentu došlo u pitanje vlasništvo. Htjeli su na nekakvim zakulisnim igrama oduzeti zemljište počasnom Bleiburškom vodu, što nisu uspjeli, i Zemaljski sud u Klagenfurtu je 12. ožujka ove godine
one odluku koje to zemljište je vraćeno u vlasništvo počasom Bleiburškog polja. Tako da smo tu priču završili i sada možemo krenuti u obnovu, jer ovih svih godina, zadnjih par godina nismo mogli ništa raditi, došlo do urušavanja, oštećenja i tako dalje, morat ćemo i kapelu i spomenik obnavljati. Drugu bitku podvodimo u Austriji, a to je vraćanje povijesnog hrvatskog grba sa prvim bijelim poljem na spomenik na Bleiburškom polju. Evo, mogu vas izvijestiti da za par dana, to je 13. svibnja, smo doznali da su svjedoci, eksperti iz Hrvatske dobili poziv za svjedočenje pred mjerodavnim pokrajinskim upravnim sudom u Austriji. Nadam se da je postupak okončati u našu korist.